socijalni dijalog očito je u zadnjem fokusu da li interesa ili mogućnosti ove vlade. U ovom trenutku Hrvatska je suočena sa potrebom provođenja strukturnih reformi, to nas prisiljava Brisel, prisiljava nas europski semestar i da ne bude zabune, sindikati apsolutno jesu za strukturne reforme, pa čak i za strukturnu reformu u mirovinskom sustavu o kojem se ovih dana govori. Ali ne na način da se produžava dob, životna dob za odlazak u mirovinu, ne na način da se radnici dodatno penaliziraju, da ih se dvostruko oštećuje, dakle jedno kad ih potjera poslodavac sa posla, drugi puta i da ih ošteti država sa umanjivanjem mirovine, nego da država ubere novac u mirovinski fond, u državni proračun, tamo gdje on postoji, a postoji kod svih onih poslodavaca koji u sivoj zoni ne plaćaju poreze i doprinose, postoji tamo gdje se u prostoru, zahvaljujem medijima koji su jučer objavili da je u prošloj godini 45.000 radnika primalo minimalnu plaću 12 mjeseci, dakle 12 i nešto tisuća poslodavaca je sada iskoristilo mjeru da 260 kuna po radniku ima olakšice i tijekom cijele ove godine. Koliko god ministar kaže da je to privremena mjera, toliko ta privremena mjera u ovom trenutku dodatno stimulira na tisuće poslodavaca da i ovoj godini radnicima isplaćuju minimalne plaće i onda postavljamo pitanje iz čega će se puniti državni proračun, iz čega ćemo primati mirovine i da li ćemo na taj način dodatno motivirati radnike da odlaze iz Hrvatske. Takav socijalni dijalog sa takvom vladom, sa takvom Hrvatskom udrugom poslodavaca koja definitivno u ovom trenutku ima direktan deal sa Ministarstvom gospodarstva, sa Hrvatskom vladom, potpuno ignorira bilo kakav socijalni dijalog bipartitni sa sindikatima, ignorira kolektivno pregovaranje. Pred neki dan su propali kolektivni pregovori u trenutno najvažnijem sektoru za Hrvatsku, a to je turističkom sektoru. Dakle, iako poslodavci nemaju radnika u Hrvatskoj, nemaju radnika ni izvana, žele povećati plaće radnicima u turističkom sektoru. I nažalost, očito Ministarstvo gospodarstva još dodatno provodi olakšice za poslodavce, a jedini rezultat svega toga će biti da kroz koju godinu u Hrvatskoj pitanje da li će uopće biti hrvatski radnik. Hvala.